Gospodo, dođite sad u odborsku sobu da se posavetimo kako imate odgovoriti na ovu podlu prevaru. Kad se jal uvuče među ljude, a prorade zavist i želja za vlašću i moći, onda to unosi nemir u malu i skladnu zajednicu. Znaju to stanovnici Jalnuševca, zamišljenog mjesta iz priče Marije Jurić-Zagorke. Ovo najpoznatije Zagorkino dramsko djelo na scenu je postavilo Pučko kazalište Ogranka seljačke sloge iz Buševca pod redateljskom palicom Romane Rožić. Marija Jurić-Zagorka dosta pisala o Turopolju, a mi u recimo u Buševcu opet nismo zapravo često prikazivali i poklopili su se mnoge stvari, ljudi su htjeli neku komediju pa sam ja pronašla. Radili se o izborima, o hrvatskom jalu, o svim tim problemima, korupciji, nepotizmu koje mi zapravo imamo i danas, jel, i to u strašno velikoj mjeri. Pa je tako ova tema aktualna i nakon više od 100 godina. Komedija je smještena u hrvatski pokrajinski gradić s početka 20. stoljeća u kojem gradonačelnik Furjanić nastoji pod svaku cijenu zadržati vlast u gradu. Trebalo odglumiti nekakve njegove promjene i ambicije. Početka predstave pa do kraja on je mijenjao nekoliko svojih pristupa događajima koji su se odvijali ovdje i bilo je zabavno i mislim da smo uspjeli dobrim dijelom prikazati ono što je pisateljica htjela. Puna zanimljivih obrata, raznih karaktera i bogata dijalozima, dvosatna predstava publiku nije ostavila ravnodušnom. Smijeh i naravno aplauz. Puno je ljepše kad publika reagira pljeskom i smijehom nego kad radimo tragedije ili recimo baš drame i kad vidim da publika nakon toga sažaljeva, plače i tako, to mi puno bolje leži. Pučko kazalište u Buševcu ima tradiciju dugu 90 godina. Izmjenjuju se generacije i predstave, ali kazalište ostaje. Na scenu su postavili brojne domaće i svjetske uspješnice, a glumci amateri to rade s izrazitim guštom, ali i naravno talentom. Volim taj osjećaj glume, transformaciju drugog lika i zajednica koja jednostavno postoji ovdje me oduševljava. Znači, mi smo od 7 do 77 i svi smo složni. Glumit ću dok god bude u kazalištu Buševcu, a bit će ga stalno. A do tada će biti i novih predstava. Za početak ovu toplo preporučamo i to već za tjedan dana u Mraclinu.